počasna četa hrvatskih domobrana odala je počast posebnom izaslaniku Führera velikog njemačkog rajha, nadzorniku njemačkih motoriziranih snaga doktoru Berlinu, koji je u pratnji njemačkog poslanika preuzvišenog Siegfrieda Kašea došao da poglavniku nezavisne države Hrvatske preda Führerov dar kao izraz osobitog priznanja za hrabro držanje hrvatskih dobrovoljaca u borbi na istoku. U svečanoj dvorani bana Jelačića, u prisustvu članova državne vlade, poglavnik prima visokog gosta, te mu se značajnim riječima zahvaljuje na daru, koji je dokaz koliko na najvišem mjestu u Europi i u svijetu cijene vojničke vrline naših junačkih boraca, koji se rame uz rame sa svojim njemačkim drugovima bore protiv barbarske najezde bolševizma i na oltar buduće, nove i sretne Europe žrtvuju i same sebe.